Dakle, hvala lijepa što ste se okupili. Naime, mi iz kluba SDP-a imamo potrebu obratiti se javnosti s obzirom na jučerašnji nervozni i panični ispad premijera Andreja Plenkovića. Naime, zapanjeni smo kojom lakoćom Andrej Plenković prijeti europskoj glavnoj tužiteljici, a prijeti joj jer je takla u kriminalno gnjezdo njegove omiljene ministrice. Naime, njegova izjava predstavlja izravno miješanje u funkcioniranje pravnih institucija, više ne samo hrvatskih, nego i europskih institucija. A za ovakvo ponašanje, za ovakvo narušavanje vladavine prava, sankcije su već podnijele Poljska i Mađarska, ako govorimo o Europskoj uniji, pa premijer vrlo svjesno i namjerno riskira takve sankcije i za Hrvatsku. Što to znači? Dakle, svjesni smo da je novac građana Republike Hrvatske ne samo onaj novac koji se slijeva iz državnog proračuna, nego i onaj koji nam pristiže iz europskih fondova. Dakle, Plenković je odlučio staviti na kocku sudbinu građana Republike Hrvatske kako bi zaštitio svoje kriminalce, pa možda i sebe osobno. Ono što je jučer više nego ikada postalo jasno je ono što oporba i mi u SDP-u govorimo čitavo vrijeme, a to je da je potpuno jasno zbog čega je Andrej Plenković inzistirao na imenovanju svog dečka, odnosno njihovog HDZ-ovog dečka, na mjesto glavnog državnog odvjetnika. Ono što se preračunao je da Laura Kovesi nije Ivan Turudić i nije Zlata Hrvoj Šipek, da ju može nazvati i reći: halo Laura, postupit ćeš tako i tako. Mislim da se ovaj put malo preračunao. Potpuno je jasno da je Ivan Turudić zapravo vjesnik eliminacije ureda europskog javnog tužitelja i da je Andrej Plenković do sada vrlo ponizan prema europskim institucijama, ma kakve one bile, ma kojim područjem se bavile, zbog toga što si je morao i htio osigurati poziciju i gradnju svoje karijere u europskim krugovima, ali očito je neki razlog ipak puno jači od njegove budućnosti u smislu karijere. Vjerojatno se boji svoje budućnosti kao slobodnog čovjeka. To je naša ocjena. Zbog vrlo velike panike Andreja Plenkovića jučer, koja je rezultirala nikad viđenom manifestacijom Andreja Plenkovića kao balkanskog autokrata, ne više onog umjerenog europejca kakvom smo ga doživljavali kad se prvi put kandidirao za premijera. Ono što mu mi imamo za poručiti, i njemu i HDZ-u: kukavice, ne igrajte se sa sudbinom hrvatskih građana.